Ovi mediji koji su takozvani privatni i neovisni, niti su neovisni, niti su ništa drugo nego zavisni od korporacijskih gazdi koji njima upravljaju i promiču svoje interese. Njih isto treba dovesti u red i ne dozvoliti da obmanjuju hrvatsku javnost. Druga poluga moći je banke i bankarstvo koje tlače ovaj narod, gole im kožu. A gledajte, ova kriza, nema novaca, a banke najviše nikada u povijesti nisu ovoliko zarađivale. A nekakva veličina tamo u Hrvatskoj narodnoj banci se uzdiže, ti isti mediji njega uzdižu kao spasitelja Hrvatske. Ne smijemo na to nasjest. Trebamo znati koji su nam neprijatelji, trebamo znati ko nas pljačka i kakve su to strukture umrežene jedna s drugom. I neka zna ovaj režim, neka zna cijela Europa koja ovdje će gledati kada se Hrvatske pokrene, jer i ostali narodi stenju. I prvi prijatelji koji će nam pozdraviti slobodnu Hrvatsku su Hrvati iz Bosne i Hercegovine, naši susjedi, i katolici i muslimani. I ne smijemo dozvoliti da se opet pokrene bratoubilački rat, jer to je njihova metoda. Kad ide da im se ugrožava vlast, pokreću ratove, okreću narode jedne protiv drugih, da bi oni mogli ubrat vrhlje. Na tuđoj krvi grade svoje luksuze, vile, kuće, jahte i laži ovdje daju narodu. I prepoznat ćete svakog njihovog, vrlo jednostavno, ko nije za nacionalizaciju banaka, da se uzme naš novac natrag i podijeli ljudima, radnicima, seljacima, da možemo raditi, da ne izvoze novac van. Nacionalizirati Telekom, kog vodi bivši ministar se prebacio u Telekom, bivši ministar financija i u Privrednoj banci, kako su samo lijepo premjestili se s jedne fotelje u drugu. A sada će nama davati rješenja u nekakvom gospodarskom savjetu. I pozivam sve